poanta vrta je da svaki umjetnik koji ovdje dođe iz bilo kog područja bavljenja, iz bilo kog izvornog svog medija, da se nađe u novom mediju i odreagira vrlo prepoznatljivo u prostoru vrta sa jednom diskretnom intervencijom. Zapravo od likovnih umjetnika širimo područje u drugu domenu, znači da i glazbenici to mogu, i arhitekti i krajobrazni arhitekti, znači da dobijemo jednu širinu djelovanja u prostoru vrta. Ale baš hoće tako, sve nemoguće napisati. Dobro. Nema tako više, jesi gledala?